Posljednje kolo jesenskog dijela prvenstva donijelo nam je derbi vrha prvenstvene tablice između domaćina Futsal Pule, Stanoinvest i branitelja naslova zagrebačkog Futsal Dinama. Oba kluba težila su završiti prvi dio natjecanja s nova 3 boda na kontu, zbog čega smo očekivali, a u konačnici dobili vrlo zanimljivu utakmicu uz pregrš prilika s obje strane. Domaćin je u ovu utakmicu ušao sa 6 pobjeda u nizu, ali i bez Danijela Moravca te prvog golmana Brazilca Gozija, dok je s druge strane plavima nedostajao Kristijan Postružin. Florian Cindrić stao je na vrata kao prvi izbor Alvara Martineza i već na samom početku obranio precizan udarac Tihomiru Novaku. Obojica su tako nagovijestila svoja sjajna izdanja koja su uslijedila. No i Dinamo ima svoga Duta na vratima, koji je također bio cijelu utakmicu na visini zadatka. Pipica je ovdje skinuo udarac Dejana Moravca, a u ponovljenom pokušaju Vukmir je zatreso vratnicu. Ostajemo na lijevoj polovici, ponajbolji igrač na susretu Španjolac Blaskez lako se u ovoj situaciji oslobodio Gudasića, no još je jednom neprelazan vratar hrvatske reprezentacije. Uslijedila su dva udarca iz prekida, prvo je svoju sreću okušao Bilić, Pipica još jednom siguran. A isti ishod vidjeli smo i na desnoj strani kada pokušaj Tihomira Novaka na isti način zaustavlja Cindrić. Plavi su potom počeli sve više stiskati, novu priliku upisali smo Vučkoviću koji lijevom nogom još jednom tjera Cindrića na intervenciju. Koliko malo prostora treba Vukmiru za kreirati opasnost po protivnički gol vidimo u idućem napadu. Čak trojica igrača gostiju nisu mu uspjela uzeti loptu u slavom prodoru, no zato je tu sigurna karika na golu koja čuva svoju mrežu. Uslijedila je odlična prilika plavih, Vučković je dodao za Zonjića, kojem su suigrači otvorili prostor za povratnu loptu, ali Vučković ne uspijeva pogoditi gol, iako mu je bio serviran kao na pladnju. Tihomir Novak stalno je nosio nemir u domaće redove, ali i za ovakav pokušaj s distance lijeka je imao nova karika na vratima Alvara Martineza, koja je u potpunosti opravdala povjerenje. Ako ste sumnjali u kvalitete Florijana Cindrića, pogledajte samo ovu obranu nakon udarca Gudasića, kojeg treba svakako pohvaliti za ovaj solo prodor. Četvrta prilika u nizu gostiju bila je ona koja je potpuno mogla preokrenuti tijek prvog poluvremena. Čekol je u svom karakterističnom nezaustavljivom prodoru uspio dodati za Perića, a on umjesto praznog gola pogađa stativu. I onda kada ne iskoristite takve prilike, u futsalu odmah stigne kazna. Igrala se zadnja minuta prvog dijela susreta, kada je nakon nekoliko neuspjelih pokušaja otklanjanja opasnosti pred golom Dinama, lopta došla do Argentinca Grila, a on silovito pogađa prvi kut za veliko slavlje na domaćoj klupi i s 1-0 se otišao na odmor. Odmah nakon predaha, otvaranje i snova za Futsal Dinamo. Čekol je izveo aut za Perića, Blaskez krade loptu koja dolazi do Tihomira Novaka, a on hladnokrvno, gotovo sa polovice terena, savršeno pogađa preko Dejana Moravca za poravnanje rezultata. Upravo je spomenuti domaći igrač mogao ponovno vratiti prednost svojoj ekipi, no nedostajalo je ipak preciznosti u ovom prodoru na polovici plavih. Pritisak Futsal Pule Stanoinvest sve više dolazio do izražaja, a ono što bi prošlo pored igrača redovito bi zaustavljao odlični Pipica svojim intervencijama. Ipak domaći strateg odlučio je sve više napada usmjeravati preko Blaskeza, a to je spomenuti Španjolac i iskoristio u 33. minuti. Prizemni i jaki udarac bio je neobranjiv za Pipicu i domaćin tako još jednom dolazi do prednosti. Dinamo je potom sve karte bacio u napad, često je Pipica slao lopte s gola na gol, a jedna takva stigla je do prgometa kojem udarac iz okreta brani Cindrić. Šansu za potpuno šokirati goste imao je lider prvenstva preko strijelca Blaskeza, ali Pipica pod ko zna koji put pokazuje kakve kvalitete posjeduje. Matija Đuvat uskoro se odlučio i za igru s igračem više, a takva je odluka urodila plodom u 38. minuti. Tihomir Novak navukao je na sebe braniče domaće momčadi i vidio Perića koji pravom malom čarolijom pronalazi put do glave Filipa Novaka na drugoj stativi, a ovaj naravno zakucava za 2-2 i još jedno izjednačenje na dvoboju. Do kraja susreta zabilježili smo još dvije prilike. Najbolji strijelac lige Echavarria u ovoj situaciji pucao s distanci i pogodio vratnicu, a dah je zastao svima u dvorani. Da bi susret zaključili i ovim udarcem iz daljine Tihomira Novaka, no nije to ozbiljno ugrozilo vrata Florijana Cindrića. Zeleno-žuti su tako produljili svoj niz bez poraza na 7 utakmica zaredom, dok su plavi stigli do drugog remija te im vrh tablice i dalje bježi za samo 3 boda. Iduće kolo branitelja naslova čeka još jedan težak susret na gostovanju u Omišu, dok će Futsal Pula Stanoinvest na svom terenu dočekati splitsku Torcidu.